Za sve one koji ne znaju, naš ministar obrane Gojko Šušak, nalazimo se na trgu koji je davno prije proglašen u njegovu čast. Isto tako, Gojko Šušak je počasni građanin grada Sinja od 96. godine. Mislim, nakon 24 godine, da je naš ratni ministar zaslužio da njegova bista prva u Hrvatskoj bude postavljena na ovom spomenik, na ovom njegovom trgu i ovdje među svoje branitelje. Ne znam odakle vam ti prijepori i te zasluge prije. Naš ministar obrane je jedan i taj jedan je Gojko Šušak i drugi nije niko. On je ratni ministar i ovo je sve u čast našega ministra. A sve te podjele i sve te manipulacije i to nas uopće ne zanima. Jeste zadovoljni kako izgleda, vi ste obično znamo da imamo loših iskustva s tim spomenicima, kako onako se izgleda? To ćemo ostaviti struci, neka struka procijeni da li je ona onakva kakva treba biti ili nije, ona je za nas takva kakva je i nama je ponos šta je takva. Jednoglasno je doneseno gradskom vijeću da se prihvati bista na inicijativu udruga, ja sam bio predlagatelj na vijeću. Gojko Šušak je ratni ministar, počasni građanin grada Sinja, jedan od najzaslužnijih ljudi za stvaranje samostalne Republike Hrvatske. Gojko Šušak je proročki rekao na Alki 94. godine da četnički topovi iz pravca Hrvaca neće više ugrožavati Alku. I to je proročki ispunjeno. 95. godine prije same Alke je Oluja, operacija dedena majestralna. Prema tome, Gojko Šušak je prijatelj grada Sinja, Gojko Šušak je ratni ministar i najzaslužniji, jedan od najzaslužnijih osoba uz hrvatske branitelje. A sada, kao što je rekao smo, naš je gvardijan čudotvorne gospe Sinjske, Frante Čovo, blagosloviti i sve nas, i ovaj spomenik velebni, a danas... Politički djelatnici, prijatelji, poštovatelji blagopokojnog Gojka Šuška, Bog je sve stvorio i sve... Da jedni drugima iskazuju djela ljubavi. Dobrostivo sliši naše molitve kojima zazivamo tvoj blagoslov.